4. kobnog 30. rujna 1992. godine Orjovački kraj zavijen je u crno. Sa ratišta u Bosanskoj Posavini stigla je vijest o pogibiji 16 branitelja koji su mučki ubijeni u zasjedi srbočetničkog agresora. Mladići iz Orjovca, Lužana, Radovanja i Brodskog Stupnika kao pripadnici 108. brigade Zbora narodne garde branili su crte obrane Slavonskog Broda koji je u to vrijeme bio grad koji je najviše patio u cijeloj zemlji. Tih događaja hrvatskih heroja prisjetili su se danas njihovi sumještani, rodbina i suborci. Obilježavanje sjećanja započelo je koncelebriranom svetom misom zadušnicom u Orjovačkoj crkvi, a nastavljeno je polaganjem vijenaca na spomenik u Orjovačkom parku. Prilika je to da se žitelji ovog kraja još jednom sa tugom i ponosom prisjete svih onih čija su imena upisana u povijest hrvatske samostalnosti, a to je ukupno 19 branitelja sa ovog područja. Sa dostojnim poštovanjem, sa pijetetom, sa tugom u srcima, sa suzama u očima se sjećamo svojih prijatelja, svojih susjeda, naravno njihova rodbina, svojih evo, sinova, roditelja, muževa i tako dalje, braće. I ovo je tužni dan u Orjovcu koji nas evo vraća i unazad. I kao što ste vi sami rekli, dan kada se trebamo sa jednim posebnim poštovanjem sjetiti njih, ali upravo i reći ovo da se ne zaboravi. Sa ovom činjenicom slažu se i čelni ljudi Brodsko-posavske županije, a još jednom je istaknuto da ovakva sjećanja trebaju služiti i kao motiv da se novim naraštajima omogući bolja Hrvatska za koju se i ginulo. S tugom se sjećamo tih ratnih dana kad smo svi zajedno branili svoj dom, svoju Hrvatsku, željeli i evo, ipak smo i ponosni jer imamo danas Hrvatsku i želja nam je da kroz ovakva obilježavanja po 23. put ovdje u Orjovcu pokažemo da nismo zaboravili njihovu žrtvu i da ćemo uvijek biti uz roditelje i rodbinu ovih branitelja, ali svakako da želimo graditi Hrvatsku kako su oni sanjali i vjerujem da će to ovi mladi koji su danas bili na svetoj misiji i na polaganju vijenaca se sjećati tih trenutaka, da će govoriti svojoj djeci i da nikad nećemo zaboraviti Domovinski rat, naše branitelje i da ćemo uvijek graditi Hrvatsku. Ove žrtve prisjetili su se i suborci poginulih branitelja. No ono što se nikako ne bi smjelo zaboraviti uz žrtvu je istina o Domovinskom ratu. To je hrvatska istina, to je naša lokalna istina i to je osobna istina svakoga od nas. Da smo se borili protiv zla, protiv smrti, protiv mraka i dobili sa velikom ljubavlju u srcu, sa istinom pobjedu. Nema pobjede, nema uspjeha bez žrtve. Žrtva je svakodnevna, bila ona ratna, bila ova današnja i buduća. Uvijek ćemo imati žrtvu, bez žrtve nema uspjeha, niti dobra, niti istine svakog od nas, tako i države i branitelja. Na spomenik braniteljima vijence su položili roditelji i rodbina poginulih, predstavnici lokalne vlasti i Brodsko-posavske županije, kao i predstavnici braniteljskih i civilnih udruga. Posebno emotivno bilo je na komemorativnoj sjednici gdje su se uz suborce i predstavnike općine i županije poginulih branitelja prisjetile i mlade generacije. Učenici osnovne škole dr. Stjepan Ilijašević izveli su prigodan program, a glazbena izvedba Marije Stažić i Gorana Neralića prisutne doslovno ostavila bez riječi.